kuće pod vodom, pozivi u pomoć unesrećenih, nekoliko mrtvih i sve snage civilne zaštite na terenu. Na sreću, radi se samo o pokaznom dijelu vježbe Slavonije 2024-2. Vježba Slavonije 2024 sa glavnom temom nepovoljni vremenski uvjet i poplave na području 5 slavonskih županija krenula je 18. jučer u jutarnjim satima. Danas subota radnje se odvijaju na 5 lokacija u Vukovarsko-srijemskoj županiji na rijeci Savi kod Županje, u Brodsko-posavskoj županiji na jezeru Petnja kod Slavonskog Broda. Osječko-baranjska županija, imamo dvije lokacije, to je jezero Borovik i Lapovac kod Našica, te rijeka Drava na križnici između Pitomače i Virovitice. Ova vježba je vježba koja nam pomaže da bolje koordiniramo, znači ona temeljna aktivnost im je koordinacija i komunikacija između postrojbi na velikom području, znači rekao sam 5 županija, vježba koja isto tako provodi spašavanje iz voda, znači tehnike spašavanja iz voda, vježba evakuacije, vježba isto tako ekološkog zbrinjavanja, znači jedna sveobuhvatna vježba u kojoj sam rekao su temeljne snage sustava civilne zaštite, ali isto tako sudjeluju i tvrtke kao što su Hrvatske vode, neke komunalne organizacije lokalne, imamo i privatnu tvrtku za ekološko zbrinjavanje, znači vrlo, vrlo sveobuhvatno i ona će nam pokazati isto tako koliko možemo i što možemo. Sama baza operacije smještena je u Bizovac, pa je tako Bizovački Bajer danas bio potopljeno naselje gdje su snage civilne zaštite svim zainteresiranima pokazale kako reagiraju kada dođe do katastrofe. Hrvatski Crveni križ kao stalna operativna snaga sustava civilne zaštite sudjeluje u svim ovim vježbama, ali i u stvarnim situacijama. Ova vježba se zapravo odvija na 5 županija, imamo 5 županijskih društva s kojima koordiniramo s ovog mjesta iz Bizovca, iz baze operacije i na ovakvim vježbama, za razliku od onih lokalnog karaktera, uvježbavamo sustav u onom smislu kada je potrebna pomoć van jedne županije, zapravo slanje timova na području druge županije, ali jednako tako i interoperabilnost sa drugim službama sustava civilne zaštite gdje nerijetko pomažemo jedni drugima, a sve kako bi zapravo ljudima na terenu koji su ugroženi što kvalitetniju pomoć pružili. Mi u prvenstvu pružamo kroz osiguravanje zapravo humanitarne pomoći, djelovanje službe traženja, dodatno pružanje prve pomoći kada medicinske službe nisu dostatne u velikim katastrofama, te pružanje psihosocijalne podrške. Dobro je poznato da civilna zaštita Hrvatima pruža kvalitetnu pomoć i to dokazuju ne samo kod poplava. Evo, imali smo isto tako i ovdje na području Slavonije unazad godinu dana ili dvije godine, dva velika nevremena, tako nazovemo, jel, na koje se isto dobro reagiralo jer smo bili pripremljeni. Imamo i požare otvorenih prostora, imamo i potrese. Evo, kroz ovih nekoliko godina je više katastrofa bilo u Republici Hrvatskoj, tako da nas sve je sustav civilne zaštite sa svim onim pridruženim snagama dobro i kvalitetno reagirao. A dobro reagiraju i kada je pomoć potrebna susjedima, pa i šire. Nedavno je naš tim, modul državne intervencijske postrojbe, bio u Bosni i Hercegovini kako bi njima pomogao u ovoj teškoj katastrofi. Bili smo prije i u Turskoj, bili smo i u Albaniji, pomažemo Grčkoj, Izraelu, gašenju požara i tako dalje. Znači, vrlo Republika Hrvatska daje svoje snage i pomaže vrlo humanitarna prema svim drugima. Ovdje govorimo o aktivnostima pomoći spašavanja, ali isto tako i u pomoći slanjem različitih materijala koji su potrebni da bi se naši susjedi ili kolege koji su na drugim područjima mogli nositi sa nezgodama, nesrećama ili katastrofama koje su se njima dogodile.